Sagašina, starac s dol tunjave, čeka susedu. Peć Sagašina, starac s dol tunjave, čeka susedu. Bio je ovo istrijanski haiku Marije Maretić. Sven Sušan iz Rijeke čitao je poeziju svoje none. To je pjesma Zaiku, nastala Zaiku, koja je napisana, odnosno govori o poteškoćama s kojima se susrećemo u očuvanju našega jezika, pritom mislim na čakavski. Susret istarskih pjesnika stoga je prilika da se još jednom apostrofira važnost zavičajne nastave u školama. Od ove jeseni u vrtiće će ući na neki način, to je jedan projekt Istarske županije, zavičajna nastava. Znači svi oni koji budu htjeli imat će priliku učiti nešto više o Istri, nešto više o svom mjestu, Žminju, Rovinju, Puli, Čitanovi, da nauče nešto više o sebi, perke ono što je prije rečeno tijekom ove smotre, ako ne znate svoj jezik, onda ipak ne poznajete sebe. Pisac, pjesnik i urednik Ljubomir Stefanović ove godine između 280 pjesama od 98 autora odabrao 55 čiji su stihovi uvršteni u zbirku. Nju pak ove godine likovno uređuje porečki umjetnik Davor San Vincenti. Još 1994. nastala je ideja okupljanja čakavskih pjesnika na inicijativu našeg sugrađanina Draga Orlića. Prvotno je manifestacija nazvana Histrijada, jer je okupljalo samo područje, dakle, Istre. Veršina Šterni je jedna manifestacija koja njeguje našu kulturu, naš dijalekt. Radi se o susretu čakavskih pjesnika koji svake godine druga subota u mjesecu lipnju dolaze u Vižinadu. Povodom verši u crkvici Svetog Ivana Krstitelja otvorena je izložba Sakralna umjetnost objekata i predmeta nastalih u rukama Refika Fike Salija. To su alati koji su bačeni na smeću i onda ja ih pokupim i više niko ih ne koristi i onda malo ready made i onda napravim izložbu od njih i onda se ljudi dive kako je to lijepo. Pa se tako u opusu ovog umjetnika nalazi Posljednja večera u motikama, Zbor, Tri fratra, Notni zapis od starih ključeva, Anđeli ili pak Sveta obitelj. Odbačenim predmetima tako je udahnut život. I ne samo to, već su dobili posebna mjesta pod svjetlima reflektora.